Atraktivni oldtajmeri iz prve polovice 20. stoljeća zaustavili su se nakratko u Varaždinu. Iako taj mali predah nije bio sastavni dio njihove rute po središnjoj Europi, Španjolci su zaželjeli razgledati Varaždin, a sve su im to omogućili članovi oldtajmer kluba Varaždin. U sklopu kempinski relija po središnjoj Europi, 20 vlasnika skupocjenih oldtajmera iz 30. godina prošlog stoljeća prvu su etapu svog putovanja započeli u Hrvatskom primorju. Na putu prema Sloveniji, atraktivni Bentley, Mercedesi, Jaguari, Rolls-Royce i ostali skupocjeni automobili zaustavili su se i u Varaždinu. U sklopu kempinski relija u Varaždin je upravo, evo, mogli ste vidjeti, bilo parkirano 22 prekrasna vozila. U sklopu tog relija oni obilaze kempinski hotele i odsjedaju u njima, međutim njihova želja je bila da posjete i barokni grad Varaždin i da razgledaju grad. Kako u Varaždinu ne postoji kempinski hotel, on je bio upisan u karti njihovog putovanja. Ipak Španjolci su željeli posjetiti i razgledati Varaždin. Kontaktirali su članove oldtajmer kluba Varaždin da im budu domaćini. Oni su se rado odazvali i sve organizirali u najkraćem mogućem roku. Oni su bili parkirani u našem gradu gdje su posjetili stari grad i znamenitosti Varaždina, podijeljene im brošure o Varaždinu. Nakon kratkog posjeta Varaždinu, kolona atraktivnih starinskih automobila krenula je u Sloveniju, nakon čega kreću u Mađarsku. Putovanje središnjom Europom završava u Bratislavi 3. i 4. listopada.